Od prošle subote crkva je bogatija za dvojicu novih svećenika i jednoga đakona. Antun Mate Antunović i Klementa Radosoljić zaređeni su za svećenike Splitsko-makarske nadbiskupije, a Richard Kakule Mahamba za đakona Franjevačke provincije Svetog Benedikta Afričkog Demokratska Republika Kongo. Po rukama Splitsko-makarskog nadbiskupa i metropolite Dražena Kutleše, na spomendan bezgrišnoga srca Marijina u Solinskoj crkvi Svete obitelji. U slavlju je sudjelovalo oko 40 svećenika, te brojna rodbina, prijatelji, župnici i župljani župa iz kojih potječu iz Hrvatske i Demokratske Republike Kongo. Nakon navještaja evanđelja pozvani su kandidati da imenom i prezimenom stupe pred nadbiskupa, koji je potom uputio prigodnu homiliju u kojoj je govorio o đakonskom i svećeničkom poslanju. Svaki duhovni poziv i odgovor na taj Božji govor nam pokazuje autentičnost naše kršćanske vjere. Živi Bog i danas na razne načine zahvaća u ljudske živote, čineći od ljudi svoje prijatelje. Odabir Bogu posvećenog života ili svećeništva i zato potrebna hrabrost znak je prisutnosti Kraljevstva Božijega u srcima, znak živosti naše vjere. Bog daje poziv i snagu da ga ljudsko srce prihvati. Nadbiskup Kutleša često ističe Marijinu ulogu u životu vjernika, a na poseban način svećenika. Povežite se s Marijom i učite se od nje pohranjivati u vlastito sjećanje ono što ste prošli s Gospodinom. Sjećanje na prve trenutke oduševljenja, na kušnje koje su iza vas, na prijeđeni put, i to neka vas ohrabrije za budućnost. Zato pazi i dobro se čuvaj da ne zaboraviš događaja što si ih svojim očima vidio. Neka ti ne iščeznu iz srca nijednoga dana tvoga života, upozorava nas riječ Božja. Marijino sjećanje, zahvalno sjećanje, kaže Papa Franjo, on dobrostivo pogleda na njezinu neznatost, te je ta prva ljubav temelj cijeloga njezinoga života. Zato nas Papa potiče. Prisjećajmo se svojih početaka, svojega početka u Bogu, početka svoga kršćanskog života, početka svojega poziva, početka svojeg svećeničkog života. Osjećajmo Gospodinov pogled na tim počecima našega života, taj pogled koji učvršćuje i koji utemeljuje. Dragi ređenici, draga braćo i sestre, Marija je život vodila s Bogom i u Bogu, skrivena od pogleda znatiželjnika. Svećenički život je takav. Ne pompa i taština, već tiho ponizno služenje. Život je pred Mariju stavljao različite zahtjeve. Ona ih je razumijevala i prihvaćala iz Božije ruke i na njih odgovarala posluhom vjere. S druge strane, nama se često zbog manjka povezanosti s Bogom događa da nam život završi u ekstremima. Govoreći o ekstremima, Bog ili svijet, molitva ili rad, ljubav bez križa ili križ bez ljubavi, nadbiskup je citirajući Sveto pismo i crkvene dokumente uputio važne poruke ređenicima, poput one, budite u svijetu, ali ne od svijeta. Ta što koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a sebe samoga izgubi, naglasivši da nema svećeništva bez žrtve. Nemojte banalizirati dostojanstvo na koje vas je milost Božja postavila. Geste časti koje vam narod Boži i crkva iskazuje ne pripadaju vama, već Kristu koji u vama prebiva s Marijom i psalmistima ponavljajte. Velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Ne nama, Gospodine, već svom imenu slavu daj. Dakle, Kristom se zaodjenuste. Zato neka milost pokrije vas da u vama bude vidljiv samo Krist. S Pavlom ćete tada moći reći, živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. Nakon propovjedi kandidati su dali svoja obećanja, a potom se prostrli na tlo ispred oltara dok su se pjevale litanije svih svetih.
Taj trenutak najzornije prikazuje da se sveti red može živjeti samo u potpunom predanju Bogu. Nakon toga uslijedio je središnji bitni dio, polaganje ruku i posvetna molitva, najprije za đakona, onda za svećenike. Ređenici su potom po prvi put odjenuli ruho koje pripada njihovom redu, te primili predmete koji su tipični za njihovu službu. Novozaređeni su nastavili sudjelovati u misi po prvi put kao svećenici, odnosno kao đakon. Nakon što je nadbiskup Kutleša zazvao Božji blagoslov na novozaređene, misno slavlje završilo je himnom Tebe Boga hvalimo. Tijekom mise pjevao je mješoviti zbor Solinske župe Gospe od Otoka zajedno s bogoslovima Centralnog bogoslovnog sjemeništa u Splitu uz ravnanje Ivne Mandić, a uz orguljašku pratnju sestre Lidije Matijević. Nakon mise i zajedničkog fotografiranja, u dugom redu čekali su rodbina i prijatelji kako bi čestitali đakonu i novozaređenim svećenicima, te dobili mladomisnički blagoslov. Vjerujemo da će novozaređeni vjerno vršiti svoje poslanje, da će ih u tomu molitvom i podrškom pratiti njihova rodbina, prijatelji i svi kojima budu poslani, te da će njihov svjedočki život biti nadahnuće i poticaj za nova duhovna zvanja.